Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Osječki pravni fakultet svečanom sjednicom fakultetskog vijeća u dvorani vikarijata proslavio ovoga prije podneva 46. godišnjicu osnutka. U tih gotovo pola stoljeća pravničku diplomu steklo je gotovo 10.000 polaznika, a neki od njih danas su pravni stručnjaci ili obnašaju važne dužnosti u državnim tijelima. Iako još uvijek u iščekivanju preseljenja na prostor kampusa u vlastitu zgradu, djelatnici Pravnog fakulteta posljednjih godina intenzivno rade na poboljšanju kvalitete same nastave, pa danas imaju mentore generacije iz redova nastavnog osoblja, potpisane sporazume s Vrhovnim sudom i Državnim odvjetništvom Republike Hrvatske, čiji pravnici održavaju praktična predavanja, a od prije dvije godine studentima je dostupan i diplomski studij socijalnog rada, kakvog nema sve do Zagreba. Osječki pravni fakultet danas pohađa nešto više od 2000 studenata, a godišnje ih upisuju više od 200. Na inicijativu Odjela za matematiku potpisan je ugovor između ove nastavno-znanstvene sastavnice Osječkog sveučilišta i Osječko-baranjske županije, kojim će regionalna jedinica uprave s ukupno 160.000 kuna financirati edukaciju osoba zainteresiranih za matematičko-informatičko usavršavanje. Župan Ivan Anušić potpisao je s pročelnikom Odjela za matematiku Kristijanom Sabom ugovor o provedbi bloka radionica pod nazivom Matos Web Development Bootcamp, kojim će 20 polaznika proći edukaciju od ukupno 160 nastavnih sati. Županija je osigurala 100.000 kuna za provedbu matematičko-informatičkih radionica te još 60.000 za trošak prijevoza polaznika kako bi program mogli nesmetano polaziti stanovnici iz svih dijelova županije. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić potpisao je ugovore o dodjeli potpore male vrijednosti u poljoprivredi u ukupnom iznosu od 500.000 kuna. Potpore su dodijeljene temeljem uredbe de minimis u sklopu programa potpora poljoprivredi na području Vukovarsko-srijemske županije. Potpore su dodijeljene u primarnoj proizvodnji 21 poljoprivredniku, te se odnose na promociju i uvođenje profitabilnijeg načina proizvodnje, potpore za mlade poljoprivrednike, unapređenje genetskog potencijala u stočarstvu i sufinanciranje analize tla za višegodišnje nasade i povrtlarstvo. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić dodijelio je povelje humanosti Osječko-baranjske županije zaslužnim pojedincima i dobrovoljnim darivateljima krvi. Povelju humanosti za organiziranje i pružanje humanitarne i drugih oblika ljudske pomoći dobili su Dragica Pavlović, Ivica Lenard i Igor Toman, dok je Anđelko Cvjetović nagrađen za predanost u pobuđivanju solidarnosti i djelotvornosti kojima se promiču vrijednosti humanizma. Verica Vicić nagrađena je za predano i požrtvovno djelovanje i brižni odnos u skrbi o bolesnima, usamljenima i povrijeđenima, a odlikovano je i 15 dobrovoljnih darivatelja krvi. Rukometaši Osijeka osvojili su pod vodstvom trenera Daga Kovačevića jesenski naslov prvaka prve Hrvatske rukometne lige Skupina Sjever, čime su ostvarili tek početni korak k planiranom osvajanju naslova koji bi značio izravni plasman u Premier ligu. U završnici jesenske polusezone osječki su rukometaši ostvarili dvije pobjede, prvo u Virovitici kod momčadi Vira 30-23 u zaostaloj utakmici 12. kola, a potom i na domaćem parketu dvorane Zrinjevac protiv zagrebačkog Metalca rezultatom 41-24 u zaostalom susretu 11. kola. Osječani su tako nakon 13 kola na prvome mjestu s 22 boda, koliko ima i drugoplasirani, ujedno i najveći konkurent Požega. Na trećem mjestu zagrebački Maksimir, a na četvrtom križevački KTC, obje ekipe s po 20 bodova. Nastavak prvenstva prve Hrvatske rukometne lige Sjever na rasporedu je 5. veljače. U četvrtak nas u kopnenoj Hrvatskoj očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Početkom dana u unutrašnjosti zemlje lokalno je moguća magla. Na kopnu će puhati slab, sredinom dana i popodne umjeren jugozapadnjak, a na krajnjem istoku bit će jugoistočnog i istočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od -5 do 0, a najviše dnevne između 2 i 7 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije, ostanite uz TV repliku Pozdrav do dnevnika u 18 sati.